ako sljedeći put možda je da pobedi. Da to prave strategije. U centru Jokberga, tamo gdje mi je brat mi ima kuću, jel? Ima crkva. Gdje su sakre, koje su ukresani, da su doneti pripadnici Prvog svjetskog rata, Austrijanci koji su radili za odnosno. Njih 6 na mjestu koji su bili. Iskom napravili jel ti da se gdje su? Ti su muzični. Čuješ, I naravno Jay.
Sad je sviđa. Znaš vi kad je to tamo, za trasko. A znaš kad smo čekali da se vozi jednu stvari. Aj, ljudi, možda je to ta crta. Znaš li kuća ovaj glas?